kada je govor o lijepom ponašanju, lijepom odgoju. Tu se govori o tri vrste odgoja. Dakle, ne misli se ovdje samo na jednu vrstu odgoja. Već dakle, na lijepo ponašanje, lijep odgoj, misli se dakle na tri vrste. I sve ove tri vrste, kad god se kaže lijepo ponašanje, lijep odgoj, misli se na ove tri vrste. Odgoj prema Allahu i njegovom poslaniku, Muhammedu alaihi salatu wasalam, na prvom mjestu. Odgoj prema samom sebi, svojoj duši i odgoj prema svim drugim ljudima. Mnogi, dakle, kada govore odgoj, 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 misle samo na odgoj prema drugim ljudima, da se lijepo ponašaš prema drugim ljudima. Jeste, ali dakle ima i ovo dvoje prije toga. Odgoj prema Allahu i njegovom poslaniku, da si odgojen, da učtivo se ophodiš prema Allahu i njegovom poslaniku, Muhammedu alaihi salatu wasalam, da se lijepo odgojiš, odnosiš prema svojoj duši i nakon toga prema drugim ljudima. Definitivno, ko ne bude imao ovo prvo dvoje, neće imati ni ovog trećeg, ili u trećem će se pretvarati.